Ovoga tjedna se u ovom domu prisjećamo genocida u Srebrenici. Fokusirani smo na žrtve i patnju njihovih obitelji, ali bih voljela da iskoristimo ovu tužnu obljetnicu i kako bismo se podsjetili na ništa manje tužnu ulogu međunarodne zajednice u ovom užasnom krvoproliću. Gotovo 4 godine dijelile su dvije najveće tragedije koje su obilježile rat na području bivše Jugoslavije, Vukovar i Srebrenicu. Ali to vrijeme nažalost nije bilo dovoljno da slike do temelja razrušenog Vukovara i informacije o masovnim likvidacijama civila i razoružanih hrvatskih branitelja te postojanju logora za Hrvate na tlu Srbije slobodnom svijetu otvore oči o pravom karakteru srbijanske agresije na susjedne države. Kao rezultat inertnosti međunarodne zajednice dogodilo se ono najgore što se moglo dogoditi, Srebrenica. A svi oni koji žele ove strahote relativizirati trebaju znati, samo istina vodi do pravde, a pravda do trajnog mira. Hvala lijepa.